na samu Biograd, naš najveći i najzanimljiviji sajam. Sajmu kao uvijek izlažemo cijeli program Benetova i Foston Pažo katamarane. Od Benetovog programa imamo uvijek jednu malu atrakciju, jednu, nazivamo tako, malu regatnu jedrilicu. Ovoga puta radi se od Forest 24, koji je originalno proizveden u Sloveniji kao Seascape 24. Benetov je kupio tvornicu u Sloveniji, tako da su to postali mladi novi Firstovi. To je jedan od 3 modela, znači imamo 18, 24 i 27. 24 je najnoviji model, jako uvodno jedri, zapravo mali obiteljski brzi krstaš, pa na neki način ima svoje mjesto na samom Biogradu, a još uvijek odmah jednog sajma ide na regatu u Kokuza. Znači, jedrilica koja se vrlo jednostavno transportira trailerom, lako se skida jarbu, možete jedriti maksimalno 2-3 ljudi, možete i više, ali ne trebamo puno ljudi na brodu. Iznimno je stabilna, brza, jednostavna, ima 4 kreveta i mogućnost lijepe, male ljetne plovidbe. Od ostalih predstavljenih modela, da li možda postoji nešto što bi se bilo vrijedno za istaknuti? Itekako, znači imamo premijeru, hrvatsku premijeru Oceanis 30, tu novi mali Oceanis 30 stopa sa iznimno dobrom startnom cijenom, zanimljiv za naše tržište i za privatne kupce. Brod se proizvodi evo tek zapravo 6 mjeseci, mi ga već imamo mjesec dana u školi jedrenja i posebno je, kažem, zanimljiv za naše kupce zbog svoje veličine, cijene, a i na neki način mogućnosti da se još uvijek s time radi čarter varijanti. Ova varijanta koja ovdje je malo jednostavnija, samo za školu jedrenja. To je ovaj brod ovdje velikog kokpita. Prvi u redu. Znači, lijepe 2 kabinice, jedrilice sa 2 kormila, jako stabilna na moru, jednostavno za upravljanje i na neki način sve što treba da je za ugodan višednevni boravak na moru.